Predstavljali su nas Mario Šurković, Mišel Bresar, koji su nastupili za reprezentaciju Hrvatske i Živo Damić koji je nastupio za Jug. Miting je održan u 50-metarskom bazenu, što je nama poslužilo kao odlična provjera forme na kraju zimske sezone, odnosno ove sezone 25-metarskih bazena. Naši plivači su u svim utrkama plivali ili osobni rekord ili na razini osobnih rekorda, što je za ovaj dio sezone izvrsno. Iako su bili vidno potrošeni od nastupa na prvenstvu Hrvatske, jako malo je nedostajalo da Mišel i Mario već sad ispoje norme za evropsko i juniorsko prvenstvo. Od plasmana vrijedi istaknuti da je Mišel Brasa u juniorskoj konkurenciji svoje jedno srebro na često slobodno i broncu na 200 delfin, dok je Mario također u juniorskoj konkurenciji najbolje plasiran bio u disciplini 100 slobodno, koje je zauzeo četvrto mjesto. Sve u svemu zadovoljan sam rezultatima i na prvenstvu Hrvatske i u Gioru i mislim da smo na lijep način zaokružili ovu za nas jako uspješnu godinu. Sad nam slijedi par dana oporavka i laganih treninga, već od idućeg tjedna nastavljamo pripreme za nastavak sezone.